Danas za vas pripremamo nešto malo drugačije. Sutlijaš sa rižom ili u narodu poznato još kao pršulja ili mlijeko sa rižom. Od sastojaka su nam potrebni 200 g riže, to jest jedna velika čaša, i 400 ml vode, ili 2 zdjelice kao što smo mi u ovom slučaju uradili. Pustimo rižu da se kuha, a u međuvremenu pripremamo druge sastojke. Potrebno nam je 800 ml mlijeka i 200 ml slatke pavlake, također 3 kašike kukuruznog škroba, pomiješamo sa malo vode i miješamo dok se ne rastopi. Nakon toga, u međuvremenu također rižu miješamo da nam ne bi zagorela. I kada je riža već gotova i upila svu vodu, dodajemo mlijeko. Opet malo miješamo i pustimo da kuha. Dodajemo također jednu čašu šećera i 100 ml kondenzovanog mlijeka i malo vanil ekstrakta. I sve to skupa kuhamo još malo dok mlijeko ne provri. Nakon toga riža je spremna i možemo početi sa punjenjem u male posudice. Redamo također u pleh koji je već napunjen sa vrelom vodom. I stavljamo u rernu, pečemo nekih 20 minuta do pola sata na jačoj temperaturi sve dok sutljaš ne dobije finu tamnu koricu odozgo, to jest dok se ne zapeče. Tek onda je naš desert gotov. Ukrasiti možete po želji. Mi smo stavili malo badema i brusnica za još intenzivniji ukus. Jako je ukusno i nećete se pokajati. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte i zapratite naš kanal. Do idućeg puta, lijep pozdrav!